Idem u kino i trudim se ići u kino kad god mogu, jer mislim da je to najbolji način za pogledati film, jer se filmi uglavnom snimaju za kino, pa ako ništa, da barem čuješ tu glazbu kako treba. Posljednji hrvatski film koji sam gledao je Stric. Stric je zadnji film. I to je recimo neki film koji je na neki način toliko potresan da odmah nakon imaš potrebu razgovarati s ljudima koji su ga snimali i koji su glumili, da ih pitaš zašto je ovo ovako, ovo onako. Mislim da je to odlika dobrog filma. Evo, nedavno sam saznao za mjesec naših filma i drago mi da jesam, jer je to način da sve filmove koje sam nekad gledao kao klinac u nekoj dalje mladosti mogu ponovno pogledati, i to ovaj puta u kinu, kao što sam i rekao, a mislim da je u kinu najbolje za pogledati film, jer za to je rađeno. Omiljeni filmovi. Ovako, ja bih izdvojio film koji se zove Zbornica od Sonje Tarukić, jer je film dinamičan, jer je nekako lud, ako to tako smijem reći. I evo, zovem publiku da dođu i pogledaju, jer lista je dugačka i filmova je koliko god želiš. Thank you.